U nastavku emisije najavit ćemo jednu temu koja će nam biti zapravo i uvod u sljedeći razgovor. Naime, već 3. godinu Savez društava Naša djeca Hrvatske sudjeluje na projektu Neka odrastanje bude dječja igra. Koliko je važno igrati se, pokušali smo otkriti u čakovečkom vrtiću Cipelica. To zvuči slatko, kako li se igraju u cipelici. Sjećamo li se zanosa i ljepote dječje igre? Kad osjećaj za vrijeme ne postoji, samo trenutak u koji smo uronjeni cijelim bićem. Baš poput predškolaraca dječjeg vrtića Cipelica u Čakovcu. Dobra igra je svaka ona koja potiče dijete na cjelovit razvoj. A ono što karakterizira današnje djetinjstvo je svakako odsutnost nekakvih igara kojih su se možda djeca ranije igrala u parkovima, na igralištima. Zato je važno da zapravo shvatimo da je dječji vrtić još jedno mjesto gdje djeca imaju prilike isprobati te neke međusobne odnose koje u obiteljskom okruženju nemaju. Jer važna je igra i u obitelji sa roditeljima u kojem djeca dakle, mogu postaviti nekakve granice koje su njima važne i mogu se isprobati u vođenju, ali je jednako vrijedna i ova igra u vrtiću gdje dijete zapravo uistinu odmjerava svoje snage kako ono kotira u nekakvoj društvenoj zajednici. Volim najviše crtati. Pa volim i barbike i medeke. Volim se igrati. Čovječe, naljuti se. Ja se najviše volim igrati nogometa. Jako se volim igrati sa svojim prijateljicama. Jako se volim igrati klackati se volim igrati i njihati. Volim se igrati u pjesku, kopati i volim trsati, nihati se, penjati se na penjalici. U središtu igre, kao i ovogodišnjeg projekta Saveza društva Naša djeca Hrvatske, jest igračka. Hot Wheelsy, morske nausaure, disalica koje moramo roniti. Ja volim brode i volim bagre i volim traktore i mjesaricu i avione. Igra može postojati bez igračke, međutim igračka bez igre nema nikakav smisao. Mislim da su prirodne igračke koje daju djeci da budu kreativne, da sama osmišljavaju svoju igru daleko vrijednija nego što su to možda nekakve igračke koje trenutno imaju onaj rok trajanja, možda kad je uključena baterija ili tome slično, onaj prvi poriv koji djecu potiče na igru, ali od nekakvih materijala koje djecu potiču na dalje istraživanje i učenje daleko ja glasim za ove druge. Igra je baza svega, kroz igru djeca uče, u biti kroz igru oni rastu, ja bih tako rekla. Posebno nam je drago što imaju mogućnost djeca da imaju slobodan izbor aktivnosti. Dakle, oni sami mogu birati onu didaktiku prema interesima koji kod njih trenutno postoje. Čakovečki odsjek Učiteljskog fakulteta dobro je povezan s vrtićima. Stoga buduće tete u vrtić donose nove spoznaje, a kroz rad s mališanima stječu neprocjenjivu praksu. Djetinjstvo nije samo period kad su djeca do škole, nego se nastavlja s nekim drugim vrstama igre i kasnije. U svakom slučaju mislim da djeci treba ostaviti prostora za igru, jer kroz igru ona prerađuju nekakve svoje želje, potrebe, htjenja, možda nekakve situacije koje su ih mučile, nešto što mi je bilo posebno lijepo. I treba im dati taj prostor jer onda lakše će se pristupiti drugim vrstama učenja. Da, za igru u školama svakako. Uz prostrano igralište, matični objekt Čakovečkog vrtića Cipelica ima i pravi povrtnjak. Kako će se ovi trenuci zauvijek utisnuti u slike djetinjstva ovih mališana, ovo je idealno mjesto za učenje prvih pravila, one velike životne igre. I nastavit ćemo sa igrom i tako da se možemo igrati do besvijesti i djeca u vrtiću Cipelica se igraju puno, ali možemo ih još malo potaknuti da se ljepše igraju i neka odrastanje u ostalom bude dječja igra. O cijeloj ovoj priči, o cijelom ovom projektu koji traje već 3 godine razgovarat ćemo s jedne strane sa Sanjom Ivanušević-Grgas, psihologinjom Centra za terapiju igrom. Dobro jutro. Dobro jutro. I Snježanom Krpes, tajnicom Saveza društva Naša djeca Hrvatske. Dobro jutro i vama. Dobro jutro. Vidjeli smo u ovoj priči kako se predškolarci, odnosno vrtićanci, da tako kažemo, igraju. Za njih je to ono osnovno i ono glavno. Kada krenu u školu u 1. razredu, pa onda i kasnije, u stvari se ne smije zaboraviti na igru. Zašto je to tako? Nikako se ne smije zaboraviti na igru, iako je nekako
tradicionalno sad kad ti krene škola vidjet ćeš ti, nećeš se moći toliko igrati, ali zapravo kad razumijemo koliko igra omogućava kvalitetno dobro učenje, onda znamo da to treba biti neizostavan dio svakog dana. Kad govorimo o igri, govorimo o onom tipu slobodne simboličke igre. Dakle, kad dijete ima neko vrijeme samo za sebe, za osjećaj pomalo i dosade i dokonosti, ali koja omogućava zapravo razvoj i vlastitih interesa i mašte i kreativnosti i niza drugih sposobnosti koje su jako, jako važne za školski tip učenja. Može li se odrediti, može li se odrediti vrijeme koliko bi to u danu trebalo ili postotak dana koji bi trebao otpasti na igru? Pa u svakom slučaju to bi trebao biti puno veći dio vremena nego što danas djeca imaju u današnjem tempu života i sa današnjim rasporedima, jer vidimo da nakon škole djeca kreću zapravo i razvoze ih roditelji na razne aktivnosti. Pa u ponedjeljak imamo glazbu, u utorak sport, u srijedu i tako dalje i nekako dođe vikend i iscrpljeni roditelji i djeca su izvan sebe otprilike. Poistovjetio si se s tim. To je zaista realnost zapravo u većini obitelji i nekako ide iz ideje da razumijemo koliko je rani period važan i želimo im osigurati maksimum u ovom periodu, ali onda pomalo zapravo odemo u ovaj drugi dio, ovu drugu krajnost i zaista se iscrpljujemo i nas same i djecu i dječji život izgleda tako da je prebukiran i prestresan s jedne strane, s druge strane ne ostaje im nimalo vremena za neki slobodan period. Svakako bi to u danu trebalo biti škola, jedan manji dio za zadaću i zapravo onda veći dio tog poslijepodneva za slobodnu igru. I zato je ovdje društvo Naša djeca. Čitav niz ste elemenata zapravo izorganizirali kako biste pomogli da se lakše igramo. Za početak da vidimo koliko ste volontera educirali i što će oni zapravo raditi. Pa evo, vi ste rekli da se djeca igraju u vrtićima, djeca se već 60 i više godina igraju i u društvima Naša djeca diljem Hrvatske, koje okuplja Savez društva Naša djeca, poštivajući to osnovno pravo djeteta na igru i slobodno vrijeme. Taj naš rad je evo prije 3 godine prepoznala tvrtka Bajsdorf i zajedno već 3 godine provodimo projekt Neka odrastanje bude dječja igra upravo s tim ciljem da kroz slobodne aktivnosti djece, kroz organizirano slobodno vrijeme koje Savez društva Naša djeca i društva Naša djeca na terenu pružaju djeci, da djeca kvalitetno provode svoje vrijeme, naravno i u suradnji s roditeljima, igrajući se u igraonicama i u raznim likovno-kreativnim, dramskim, lutkarskim i sličnim aktivnostima za djecu. Kroz ovaj projekt Neka odrastanje bude dječja igra u ove 3 godine uspjeli smo educirati ukupno 93 volontera iz 40-ak društava Naša djeca, što je veliki uspjeh, jer u stvari ovim doniranim sredstvima... A što oni zapravo rade? Oni svakodnevno, upravo u ovom poslijepodnevnom vremenu, organiziraju razne radionice, kreativne radionice s djecom u društvima Naša djeca. Zahvaljujući ovom projektu uspjeli smo i opremiti 10 igraonica i prostora u društvima Naša djeca gdje se sada djeca okupljaju i zajedno s odraslima kvalitetno provode vrijeme. Educirali smo, kao što ste spomenuli, veliki broj volontera. Kako ja mogu doći do te igraonice? Pa možete ako znači živite u jednom od gradova i općina gdje djeluje društvo Naša djeca koje je uključeno u ovaj projekt Neka odrastanje bude dječja igra. Za vas i vaše dijete volonteri u društvu Naša djeca organiziraju besplatne radionice. Znači opet internet, društvo Naša djeca, kojem je i naravno najbliže? društvo Naša djeca svoj program rada, svoje tjedne aktivnosti oglašavaju u svojim lokalnim sredinama i one su dostupne svoj djeci koja na taj način žele provesti svoje slobodno vrijeme. Spomenuli ste ekrane, pogledat ćemo ekrane samo zato da bismo doznali informacije kako se igrati, ali u stvari od ekrana treba odvući danas sve više djece. Imamo još kratko vremena, pa možda neki savjet za roditelje za kraj, kako ih u stvari maknuti od ovih svih gadgeta? Zapravo je stvar vrlo jednostavna kad mi odrasli nekako razjasnimo koja je naša odgovornost u cijeloj toj priči. Dakle, nesumnjivo ekrani jesu dio današnjeg života, ali svakako trebamo ograničiti vrijeme i vrlo jasno sa
djecom dogovoriti koja je to količina vremena u danu, kada će provoditi na ekranima ukupno i tada biti dosljedan u provođenju te odluke. To djeci nije uvijek drago i ona se imaju pravo buniti, boriti za ono što žele, ali na nama je zapravo da ostanemo dosljedni u toj odluci jer znamo da to nije dobro za njih u prevelikoj mjeri. Ali sve je zapravo na roditeljima, koliko god imaš vremena i približiš se svojoj djeci. Jel, ako oni vide da si u nečem svome, a da nemaš vremena za njih i oni jednostavno odustanu. Drage dame, hvala vam puno, kreću nam vijesti, želimo vam puno uspjeha i puno igre u nastavku jer igra nam je svima potrebna, pa i nama nešto starijima.